Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav. Pratite vijesti Mreže TV Split. Španjolski veleposlanik danas je u Splitu svečano otvorio počasni konzulat Kraljevine Španjolske, a za počasnog konzula imenovao je Mirka Tunjića. Kraljevina Španjolska i Republika Hrvatska prijateljske su zemlje koje iz godine u godinu bilježe sve veću povezanost i međusobnu posjećenost, a i na gospodarskom planu svake godine suradnja je sve bolja. Među ostalim moglo se čuti na prijamu koji je za španjolskog veleposlanika upriličen u sjedištu Splitsko-dalmatinske županije. Otvaranjem počasnog konzulata u Splitu Španjolska želi ojačati svoju diplomatsku vezu sa Hrvatskom i biti još dostupnija svojim građanima koji svake godine u sve većem broju posjećuju Hrvatsku. Počasni konzulat ima za cilj raditi i na promociji kulture, obrazovanja, gastronomije i sporta, te posebno jačati gospodarske i poslovne odnose koji imaju izuzetno velik potencijal. Nadam se da će odnosi između Hrvatske i Španjolske postati još snažniji. Ovo je velika prilika za suradnjom na mnogim poljima i ne vidim razlog zašto je ne bi iskoristili. Želimo ostvariti još bolju suradnju u turizmu, gospodarstvu i kulturi. Obje smo članice NATO-a i Europske unije, imamo iste vrijednosti i principe te slične ciljeve. Stoga mislim da već sada imamo odlične odnose koje želimo ojačati. Španjolska se u Europi nalazi na vrhu ljestvice kada je u pitanju energija, infrastruktura, turizam i transport, a u suradnji sa Splitsko-dalmatinskom županijom koja traje više od 20 godina, najznačajniji projekti vezani su uz investicije u sektoru obnovljivih izvora energije, turizmu i poljoprivredi, koje je i sam ponajviše započeo i razvio počasni konzul Španjolske Mirko Tunjić. Moja veza između Španjolske i Splita je već više od 20 godina. Ponajviše kroz poslovne aktivnosti i izgradnju vjetroparkova i ulaganje u obnovljive izvore energije i u druge sektore isto tako imali smo iskustva, dakle kroz poljoprivredu, kroz maslinarstvo, kroz turizam. I odlučio sam se na ovo kada je to predložila dakle španjolsko veleposlanstvo i španjolska vlada iz razloga da na jedan način pokušam doprinijeti u još većoj širini, da se tako izrazim, gospodarskoj razmjeni, svim drugim oblicima razmjene, dakle kulture, sporta, obrazovanja. Dožupan Ante Šošić kazao kako se nada nastavku dobre suradnje sa Španjolskom u gospodarskom, turističkom, energetskom i transportnom smislu. Nadam se da ćemo u suradnji sa španjolskim veleposlanstvom u Republici Hrvatskoj i zajedno sa počasnim konzulom idući sastanak ima sa gospodarstvenicima gdje ćemo ove potencijalne mogućnosti referirati istima i staviti sve na stol. Nadam se da ne samo da ćemo surađivati u turističkom smislu, nego i energetskom, transportnom smislu i svim drugim društvenim oblicima, posebno me veselilo kad bi ta ulaganja bila u unutrašnjost otoka ili na području Dalmatinske Zagore koji imaju svoje potencijale samo i polako i taj veliki globalni svijet otkriva. Iskrilo je sinoć u Splitskom društvu arhitekata na drugom poredu okruglom stolu o izgradnji privremenog autobusnog kolodvora u Kopilici. Još uvijek postoji teoretska mogućnost da izgradnja nikada ni ne započne, barem ne prema ovakvom projektu. Više od 2 sata trajala je tribina koju je Splitsko društvo arhitekata već drugi puta organiziralo u svezi izgradnje privremenog autobusnog kolodvora u Kopilici. Postavljena su brojna pitanja, no oni koji su ih postavljali uglavnom nisu bili zadovoljni odgovorima. Ja vas pozivam sve, ako ćete možda stati svi tamo u ovome, u ponedjeljak na prezentaciju master plana, dakle koji upravo razmatra problematiku istočne obale gradske luke i Kopilice. Dakle, studija koja analizira to i koja će biti podloga za konačno rješenje. Pa ja ne volim kad me neko laže. A vi ste sad lagali jer sam ja i prekičer pričao sa koordinatorom, voditeljem projekta master plana i on rekao da ničim nisu znali, niti ih iko obavijestio da će raditi privremeni kolodvor i da oni nikad ne bi takav kolodvor napravili. To je rekao gospodin James, koji je koordinator, koji je glavni i odgovorni za master plan. A vi ste sad meni rekli direktno da je on to nama nije rekao. A nemojte. On to nama nikad nije rekao. Oni su bili šokirani. Nemojmo govoriti jedno drugima, lažemo. Naime, gospodin kojega spominjete je angažiran kod nas na izradi toga, nije angažiran na ovome, zato bi bilo dobro da bez izvlačenja ovakvih parcijalnih izjava
jer moguće, to je njegovo mišljenje, ali on to s nama nije podijelio, niti je razgovarao to s nama. Vas vjerojatno zbunjuje ili širu javnost, jer se spominju ovakvi pojmovi. Prvo, gradi se bez dozvole, drugo, gradi se s ilegalnom dozvolom. Ne znam šta je to ilegalna dozvola, ne gradi se bez dozvola, ne gradi se s ilegalnom dozvolom, gradit će se ako se dobiju potrebne dvije građevinske dozvole. One su sada, za vašu informaciju, pred samim izdavanjem, recimo da je to pitanje dana. Vrlo kratko i jasno, ako dozvola bude, to će se graditi, ako dozvola ne bude, nikom ne pada na pamet to graditi. Imamo privremeni kolodvor koji traje 50 godina u gradu Splitu. Privremeni kolodvor 50 godina. Ulazimo sada u ovaj drugi jedan privremeni kolodvor. Ja sam ovdje sad čula da mi možemo doći u situaciju, imat ćemo zapravo dva kolodvora, jer vi niste sa ovim vlasnikom tamo ništa još riješili, ovdje ćete prebaciti, ne znamo hoće li ovo nestati tamo ili će još neki autobusi ostati u ovome. Ok, odgovor na to pitanje. A druga, dakle, koliko će ovaj biti privremen, isto ne znamo. Može nas zadesiti opet 50 godina ovdje privremenog kolodvora. Hoće li za tih 50 godina, rekli ste da ćete za ove ljude koji tamo žive, da ćete napraviti neko rješenje, meni to sliči, iskreno rečeno, na kavez. Znači, ljude ćete staviti u kavez. Hoće li ti ljudi, dakle, sljedećih 50 godina biti u nekom kavezu, kako ste to zamislili, ograditi s nečim, s nekim zvučnim branama ili kako će to za te ljude izgledati? Svakako, niko tih ljudi ne smije se zanemariti, niti će zanemariti. Ono što mi možemo sad u ovom trenutku napraviti je pomoć sa ovim tehničkim sredstvima koji su nam na raspolaganju, su ovoga pomoć im ublažiti eventualne negativne utjecaje samog ovog sada uređenja. Ali treba istaknuti kako ovi zahvati sada nose puno i pozitivnih stvari i uređenje onoga što je sada neuređeni dio grada. Nisam dobio odgovor na jedno najzanimljivije pitanje, to je ko odgovor, ja bih volio znati imenom i prezimenom, ali dobro, valjda će se isfiltrirati, ali sada sjećam prvi put kad sam vidio ovaj kolodvor, to je bilo kad se svi u vlakiću nanizali i znamo koja su tu imena bila, valjda će se isfiltrirati neko ko je kolovođa od toga. Ali ono što bih htio reći, da kao pripadnik mlađe generacije arhitekata, da smo spremni biti najveći saveznici grada kada se radi ok, kao što je bilo Košnjana. A s druge strane, bit ćemo najveći neprijatelji, ali najveći neprijatelji dok se radi ovako. Znači, dosta je u ovom gradu šibicarenja. Mi kad smo ostali ovdje očekujemo planiranje, očekujemo strategije, očekujemo normalno, strukovno legitimno ponašanje. I ako to ne bude, onda ćete imati o nama stvarno najvećeg neprijatelja. To ja, dok sam ja odasu, to ja obećajem. A ako bude ok, bit ćemo najveći saveznici. Splitska turističko-ugostiteljska škola domaćinom je 32. konferencije Europske udruge turističko-ugostiteljskih škola od 11. do 16. studenog ove godine. U njezinom sklopu odvijat će se 10 različitih natjecanja iz područja turizma, hotelijerstva i gastronomije, a sudjelovat će 400 škola iz 30 europskih zemalja. Kako bi provjerili je li sve spremno za ovo veliko i važno natjecanje, u Split su doputovali prvi ljudi Europske udruge turističko-ugostiteljskih škola. Domaćin 32. konferencije je Asocijacije Europskih škola za hotelijerstvo i turizam koja će se održati u studenom ove godine je Turističko-ugostiteljska škola Split. Riječ je naime o cijenjenoj internacionalnoj platformi koja okuplja 400 škola iz 30 različitih zemalja. A u sklopu ovogodišnje konferencije održat će se i 10 različitih natjecanja iz područja turizma, hotelijerstva i gastronomije. Domaćini su izuzetno ponosni što imaju priliku ugostiti u gradu pod Marjanom AEHT, koja uvelike doprinosi profesionalnom i osobnom razvoju učenika i profesora, a ciljevi su jasni. Da se promoviraju nekakve europske vrijednosti, multikulturalnosti, timskog rada, uvažavanja različitosti. Zašto govorim timski rad? Jer čuli smo da uz konferenciju održava se 10 natjecanja, svako natjecanje se odvija u timu, dakle nema pojedinačnog natjecanja.
Iz županije Splitsko-dalmatinske i turističke zajednice poručuju kako je ovakva manifestacija uvijek dobrodošla, jer ipak su turizam i popratne djelatnosti jedne od važnijih strateških pitanja. Još k tome, kada se uzme u obzir da je riječ o postsezoni, konferencija je pun pogodak. Ni u ovom slučaju naša potpora neće izostati i siguran sam da će to sve skupa proteći na jednom zadovoljavajućem nivou i da će svi gosti koji dođu ovdje i sudionici koji budu uključeni u organizaciju tog događanja, bilo da su organizatori, bilo da su sudionici, otići sa dojmovima koje će sigurno pamtiti. A što se tiče značenja za turizam, naravno, od 11. do 16. studenog mi smo u debeloj posezoni i itekako nam je značajno da imamo skupove, a ponaročito ovako kvalitetne, stručne skupove, dolaze mladi ljudi gdje će se upoznavati, gdje će raditi natjecanje i upoznavati se sa našom županijom. Prema tome, svake pohvalu, dakle, gospodinu Biliću, gospodinu Kojercu i naravno županiji i turističkoj zajednici koji sve to. Predsjednik asocijacije poručuje koji su glavni ciljevi rada udruge, kao i nadolazeće konferencije, te ističe kako je fokus na učenicima i njihovom razvoju, povezivanju obrazovanja i poslovnog svijeta. Glavni cilj AEHTA bio je razvoj platforme za promociju turističkih djelatnosti. Zahvaljujući nastanku asocijacije uspostavljena je poveznica među mnogim europskim školama, što je omogućilo i razmjenu kurikuluma, iskustava, ali i razmjene učenika. Glavni cilj nam je povezati obrazovanje i poslovni sektor, ali to jedino možemo postići zajedništvom učenika, profesora, ali i ravnatelja škole. Iz AEHTA ističu kako je Hrvatska osvojila u posljednjih 14 godina čak 39 medalja, od čega 19 za prezentaciju turističke ponude, što dokazuje kako Hrvatska itekako ima kvalitetno obrazovanje, a samim tim i kvalitetne stručnjake na tržištu rada. Prednosti ovakvog natjecanja su višestruke, poručuje tajnica AEHTA. Ova manifestacija je izrazito važna za učenike i njihove osobne i profesionalne vještine. Prilika je to za usavršavanje stranog jezika, razvijanje poduzetničkog duha, rada u timu, kolegijalnosti i otvorenosti novim idejama. A sve su to cijenjene i tražene vještine u ovom poslu. Jedan od bivših učenika koji se uspješno zaposlio u struci prisjetio se prethodnih konferencija i natjecanja u organizaciji AEHTA i podijelio svoja iskustva. Kao bivši učenik turističko-ugostiteljske škole imao sam priliku sudjelovati na konferenciji 2012. u Ohridu, u gradu Ohridu u Makedoniji. Pa prije svega to je bilo jedno iskustvo, moje prvo međunarodno iskustvo u području turizma. Svakako je takvo natjecanje predstavlja platformu za razmjenu ideja i iskustva između profesionalaca u turizmu, ali između učenika, odnosno budućih profesionalaca u turizmu. Svakako ono što njeguje takvo natjecanje je rad u timu, što je u turizmu zapravo ključna kompetenta za uspješnost i kvalitetu usluge. Također platforma, odnosno natjecanje, predstavlja poveznicu između teorijskih postavki turizma i poslovne prakse, gdje se kroz zadatke i samo natjecanje simuliraju realne situacije iz poslovnog sektora i, znači, učenicima, studentima omogućava uvid u takve situacije i naravno priprema ih za tržište rada u budućnosti. Recimo kako će ova konferencija okupiti više od 600 sudionika, što učenika, što nastavnog osoblja, koji će odmjeriti svoja znanja i vještine u 10 disciplina. Svi sudionici steći će i nova znanja, ali i sklopiti nova prijateljstva. Do nedjelje se obilježavaju Dani hrvatskog jezika, 28. godinu za redom. Tim povodom razgovarali smo s Ilijom Protužerom, poznatim splitskim jezikoslovcem. Sve počelo još u Tovarniku 1990. godine, kada je na prijedlog Ive Frangeša dogovoreno da će se svake godine od 13. do 17. ožujka održavati Dani hrvatskog jezika u čast potpisivanju deklaracije o nazivu i položaju hrvatskog književnog jezika iz 1967. godine. Najveće značenje deklaracije o nazivu i položaju hrvatskog jezika je ta što smo mi Hrvati, pa mogli bismo reći prvi put, rekli srpskom jeziku ne. Tu deklaraciju mi u jeziku stavljamo kao kamen međaš u metaforičnom značenju. Od 67. od deklaracije više ništa nije bilo kao prije.
počeli su se polagano skidati teški okovi s hrvatskog jezika, iako ni tada i sve do 1990. nije bilo lako i slobodno izučavati, rabiti, pisati i stvarati samostalni hrvatski književni jezik. No kakvo je stanje danas s hrvatskim standardnim jezikom, otkrio nam je Protuđe. Hrvatski standardni jezik stalno kopni, puno je razloga za to, a zapravo bi trebalo biti stanje obrnuto. Sada nakon 90. dakle 28 godina slobodnog razvitka, 29. Prvi je problem što mi Hrvati, mi jezikoslovci se ne slažemo. Uzmimo pisanje pomoćnog glagola htjeti. Dakle, mi i vaš naraštaj i naraštaj vaših očeva pisali smo neću do sada zajedno. Međutim, zadnji pravopis koji je već na snazi 6-7 godina, mi u školi, u osnovnoj i srednji, moramo djecu učiti, tako su napisani udžbenici, da se pišu neću, nećemo, neće, tako dalje, da se piše zajedno, a hrvatska je tradicija odvojeno i tu se, evo, jedan primjer je se mi jezikoslovci ne slažemo. Jedan od razloga nestajanja hrvatskog jezika je sve veća navala engleskog jezika i sveopća globalizacija. Koliko tuđih riječi se vraća u hrvatski jezik, da ne govorim ove od okeja, coola, backstage-a, ok, please i tako dalje, ove riječi koje više u šali govorimo, nego mnoge tvorenice, kovanice, sintagme, rečenice. Evo, više je već postalo normalno da svatko kaže Zagreb Film Festival po engleskom sklopu, a mi imamo dva hrvatska naziva. Imamo Zagrebački filmski festival i Zagrebački festival, odnosno filmski festival u Zagrebu. No, osim engleskog jezika, u našem svakodnevnom govoru provlači se i srpski jezik, kojeg najčešće nismo svjesni. Spomenut ću samo Brodnjakov rječnik od 30.000 riječi u kojem ima 30.000 srbizama koje ne bismo mi trebali govoriti, a govorimo. Nepravilno reći uvaženi kolega, zato što je to srpsko-ruska riječ. U saboru najčešće čujemo uvaženi kolega, a hrvatski se kaže poštovani, cijenjeni, pa i dragi, mili. A o našem milom i dragom hrvatskom jeziku Hrvati baš i ne brinu, smatra Protuđer. Hrvata mnogih nije briga za hrvatski jezik jer nisu svjesni tog stanja. Glavna odrednica jednog naroda je jezik njegovog identiteta, je onda je tek vjera, ali vjera opet svatko ne vjeruje, pa povijest, pa tradicija, pa običaji. Bez jezika, izgubimo li jezik, nećemo biti ni narod, ni nacija. Jer kako je Petar Preradović kazao, po njemu si sve što jesi. Evo nas i u sportskim minutama. Uskoro započinje nova sezona Lige Dalmacije u mini rukometu. Najavili su naši rukometni velikani Ivano Balić i Petar Medličić. Sve je spremno za drugo izdanje Lige Dalmacije u mini rukometu za dječake i djevojčice. Nakon vrlo uspješnog prvog izdanja, gdje je bilo stvarno veliki broj djece, više od 500 utakmica, 3000 djece, 16 gradova, to je 16 klubova iz cijele Dalmacije i Hercegovine. Nadamo se da će ove godine biti još veći broj, veći interes i ja se nadam da će ove godine biti još bolje. Iako stvarno prva godina je, znate kako kažu, uvijek malo teže organizacija i da se svi uštimamo u sve to, ali mislim da je na kraju ispalo jako dobro. Ove godine ćemo se potruditi da bude još bolje. Ovo je jedan projekt koji je izuzetno zanimljiv i mislim da svi dajemo puno u njega i ja se nadam da ćemo i sljedećim godinama nastaviti ovako i ja se nadam možda i proširiti na neke druge dijelove Hrvatske. Prvi turnir u sklopu lige starta već 31. ožujka u Šibeniku. Ovakav tip natjecanja u budućnosti bi se trebao proširiti i na ostale dijelove Hrvatske. Iznenađenje da se širimo na Istru, još dorađujemo neke detalje, to je bila i naša i želja od banke da probamo to proširiti, da možda jednog dana bude na cijelu Hrvatsku. Pošto smo imali veliki uspjeh prošle godine u Dalmaciji, stvarno je bilo more djece i zainteresirani klubova, eto tako da ćemo krenuti na Istru pa ćemo onda vidjeti dalje s našim partnerom. Prošle godine na svim turnirima koji su organizirani sudjelovalo oko 3000 djece. Znači 16 raznih, znači ekipa, to jest gradova je predstavljalo, znači više ekipa, samo 16 gradova
diljem Dalmacije i okolice, tako da ja vjerujem da dosta je klubova, pogotovo Dalmaciji koja ima puno više klubova nego što su sudjelovali, je bilo u onom početku vjerojatno skeptično, tako onda tijekom i već završetkom ovog prvog izdanja su se već javili neki novi klubovi, to jest škole koje će nastupati na ovogodišnjem. Tako da očekujemo sigurno i veći broj djece. Malo je problem, idealno bi bilo da što više njih igra i to, ali uvjeti za igru i to je, jednostavno morate znati da je to cjelodnevna igra i tu postoji nekakav kapacitet koji može prije, igra se uglavnom u jednoj dvorani na tri terena, ali nastojat ćemo da nikoga ne odbijemo, znači da svi igraju, barem da se mijenjaju na turnirima jer ima više gradova, tako da, kažem, ja vjerujem da će ove godine biti već odaziv, imamo već neke upite nekih koji nisu bili do sada. Djeca se natječu u tri kategorije. 2008. godišnje, 2009. i 2010. Znači tri kategorije za dječake i djevojčice. S tim da naravno sva djeca koja sudjeluju dobivaju medalje i poklone, tako da nije niko zakinut. Inače, na utakmicama lige u mini rukometu bude uvijek zanimljivo i dinamično. To su emocije nevjerojatne. Ali mislim da, moram vam reći jednu stvar, da najemotivniji su svih treneri. Mislim, to morate vidjeti tu ludnicu. Čak je bilo slučajeva da treneri se nisu, kako su te utakmice svako 10 minuta, igra se 10 minuta i raspored je gust i to brzo ide. Bilo je slučajeva, tu Šostanko Rajković koji nam pomaga, bilo slučaj da trener se nije pojavio, trener ostao ne izašao. Nakon jedne utakmice koja mu je bila stresna, on je došao, sljedeća ide, njega nema, djeca spremna, trenera nema. Mislim, stvarno ima, stvari su stvarno ono, simpatično je, bude stvarno zabavno. Na kraju bude i natjecateljski taj žar i što je normalno, ali kažem, na kraju svi budu zadovoljni. A prije svega, ako su djeca zadovoljni, onda smo mi prezadovoljni. Završnica Lige Dalmacije u mini rukometu trebala bi biti 8. ili 9. lipnja u Splitu. Poštovani gledatelji, hvala vam što ste bili s nama. Bile su ovo vijesti Mreže TV Split. Ukoliko ste nešto propustili, potražite na našim web stranicama www.mreza.tv ili nam se obratite putem naše e-mail adrese. Možete nas pronaći na Facebooku i Twitteru. Ostanite još malo s nama, slijedi vremenska prognoza.